Dakle, one su još jednom primjeru koji je sličan. I da odradimo otpornost, odnosno između točaka A i B. I ovdje ćemo primijeniti ono što smo naučili do sada, da znamo gdje nam je koja, gdje nam je isti potencijal u kojoj tački. Dakle, ako uzmemo da nam je ovdje počinje s tačke A, dakle, potencijal nam je ovdje A, ali pošto je ovdje prazno, dalje, znači dalje ovdje nam je potencijal A. Tako. Ovdje nije potencijal A, ne može biti zato što nije prazna grana, ali pošto nam je potencijal tačke B ovdje isti jer je prazno, ali pošto nam je i ova strana prazna, prazna grana, dakle naš potencijal u ovoj tački je također B. I sad ovaj zadatak izgleda mnogo jednostavnije nego što ste mislili, zar ne? Pa hajde da nacrtamo šemu. Potrebne su nam tačke A i B. Dakle, tačka A i tačka B. S obzirom to da imamo tri otpornika, a dvije tačke, to znači da ćemo imati paralelnu vezu. Tako. Dakle, imamo tri. E sad, iz tačke A u B ide R1. Ok. Znači R1. Također iz tačke A u tačku B možemo ovaj da gledamo, da idemo redom R2. I imamo ovdje R3 iz tačke A u tačku B. Ono pravilo koje smo rekli, kada imamo otpore, nije bitno koja strana gledamo, strana otpornika, lijevo ili desno, bitno nam je samo tačke iz kojih, između kojih je. Dakle, imamo tri paralelno vezana otpora. Imamo 12 ohma, 8 ohma i 24 ohma. I da izračunamo to. To pošto nam nije jednaka, nisu nam jednake vrijednosti. Idemo klasikom. 1 kroz RE nam je jednako. Razlomačka crta 1 kroz R1 plus 1 kroz R2 plus 1 kroz R3. Okay. Pa imamo 1 kroz RE nam je jednako 1 kroz 12 plus 1 kroz 8 i plus 1 kroz 24. Okay. 1 kroz RE, povučemo zajedničku razlomačku. Za ova tri zajednički nam je 24. Dakle, 12 u 24 je 2, 2 puta 2, 8 u 24 je 3, 3 puta 1 je 3 i plus 24 u 24 je 1. Dakle, 1 kroz RE nam je jednako 6 kroz 24. Dakle, odavde slijedi da nam je RE jednako samo RE, nam je 24 kroz 6, dakle RE nam je jednako 4 ohma. I to je naš zadatak. Kratak, ali slatak. Slatak. Ok, eto, toliko za ovaj primjer. Ćao!